Kaže Marka da je rekla da nema izjava. Izaćemo. Da. Ko je rekao izaćemo? Poslije ćemo. Marka znamo je krivo interpretirati. Nikad. Ko će doći? Gdje je Tomo? Nikad pa ni tako. Veliki projekt koji je, kao što vidimo, nakon potresa trajao skoro 3 godine. Više od 6 milijuna eura je uloženo u obnovu. Zdravim itekako zbog našeg župnika, veličasnog Vlade Magića, ali isto tako i svih župljana ovdje u župi crkve Svetoga Marka. Čuli ste i samo više od 100 crkava u Zagrebačkoj nadbiskupiji je nastradalo u potresu, a putem Ministarstva kulture obnavlja se više od 150 objekata kulturne baštine, sakralne baštine, javnih objekata i sve to skupa nastojimo odraditi na najkvalitetniji mogući način. I zahvaljujem ovdje i arhitektima, i izvođačima. Ćete vi u odgovarajućoj proceduri Vlada nadzorni odbor kao što to inače. Vi ste već razgovarali s njim o tome? Ne, nismo, ja sam došao sinoć iz Dubaja, danas smo tu, imamo i drugi prijevod. Evo, dobro. Jel sam vi da ste predugo čekali s tim, na kraju je opet? Ne, ne, dakle, naša pozicija je bila vrlo jasna. Pustit ćemo da se iscrpe svi mogući pravni lijekovi i svi postupci, ali ovdje je sada situacija takva da su svi ti pravni lijekovi iscrpljeni. Vi ste tražili analizu cijele situacije plin za cent. Jeste li ikad dobili podatke i objašnjenje što se tad točno dogodilo? Dobili smo. Znači, dogodilo su se pozitivne odstupanje, ali ovo nema veze s tim. Dakle, Frane Barbarić odlazi isključivo zbog bespravne gradnje, to nema veze sa perom plin za cent. Da, zato što je on na čelu najvećeg javnog poduzeća Hrvatskoj, a dogodilo se nešto što je očito van onoga što bi nekako na toj funkciji preločilo. Jeste li trebali ovoliko čekati i dozvoliti da vam oporba spočitava da vas Barbarić drži u šanci? Ne, to je ništa. Pa mi ne radimo stvari zbog oporbe, radimo ih onako kako treba u proceduri. Jeste li razgovarali s gospodinom Barbarićem sutra ponovno webu koje si izlazi iz Hrvatskoj? Imam, bit će dobro tijesti, ali treba. Što to znači? Znači li da izlaze iz... Da. Vidiš. Jeste li razgovarali s gospodinom Barbarićem ili će saznati iz medija za ovu smjenu? Ne, nismo s tim. Imate li već na umu nekog ko bi mogao preuzeti u funkciju? Obavijestit ću. Malo ste mi preznati što. Pa sami ste isticali važnost hep-a. Čudno bi bilo da ostavite. Pa gledajte, hep je odigrao sjajnu ulogu u energetskoj krizi. Mislim da to svima jasno. Pogledajte vaše račune za struju. Neki od vas za plin, pa ćete onda znati koliko je važno bilo da HEP odradio ulogu energetske krize u protekle 2 godine. Da nije bilo Hrvatske elektroprivrede, onda Hrvatska, građani, gospodarstvo, institucije ne bi premostili tu krizu koja je pravila nema. Hoće li se trajno otvoriti market? Pa sigurnosne službe će napraviti procjenu i naći će se način da se osigura, naravno, dolazak vjernika u crkvu, a s druge strane omogućit će se i sigurnost i vlade i sabora. Podsjećam još jednom, dakle, ove ograde nisu ovdje slučajne, one su tu od trenutka kada je na ovu zgradu vlade, dakle, simbola institucija vlasti, počinjen teroristički napad, kada je ovdje 3 metra iza vas više prostrijelnih rana zadobio hrvatski policajac Oskar Fiuri, kada su ovdje ove prozore doslovno iza vas, gdje ured za zakonodavstvo, meci letili nekoliko desetaka centimetara iznad glava službenika koji rade u ured za zakonodavstvo. Dakle, ova ograda nije neka ograda iz nečijeg hira, nego činjenica da smo imali teroristički napad na vladu Republike Hrvatske, pa su onda sukladno tome i služba i policija procijenila da je dobro da postoje ograde. Tako nešto postoji u tom vezi svake vlade, svake institucije, gdje god da odete u svijetu.